Uvažene dame i gospodo, istina o migrantskoj invaziji polako izlazi na vidjelo usprkos svim medijskim lažima i manipulacijama. Sjećam se kad sam prije par godina ukazao na to da se ne radi o izbjeglicama nego o migrantima, tada su me svi mediji napali, optužili da širim teorije zavjere i da lažem. Međutim, što se dogodilo? Kako je vrijeme prolazilo, postalo je svima jasno da golema većina ljudi koji pokušavaju ilegalno prijeći granicu spadaju u kategoriju ne ugroženih skupina koje tobože bježe, već spadaju u kategoriju vojno sposobnih muškaraca koji mahom dolaze iz Pakistana, Bangladeša, Maroka, Iraka i drugih zemalja gdje trenutno rata nema. E sad pitanje se postavlja, zašto su mediji uporno migrante nazivali izbjeglicama? Zašto, iako su svjesni, ako recimo meni ne vjerujete, odite slobodno u Tuzlu, odite u Sarajevo, odite u Veliku Kladušu, odite u Bihać, pa pogledajte kakva je struktura tih ilegalnih, opet ću reći, migranata. Vidjet ćete da među njima žena i djece gotovo da nema. Međutim, mediji su uporno prikazivali sliku žena i djece da bi senzibilizirali javnost za njih. Međutim, usprkos svoje laži, odnosno svim lažima, usprkos tome što su poput Goebbelsa ponavljali laž u nedogled, nadajući se da će ona postati istina, opet na kraju laž nije postala istina, jer laž ne može nikad postati istina bez obzira koliko se puta ponavljala, i na kraju su i oni morali priznati da se ipak radi o migrantima. Međutim, ima jedan drugi aspekt te migrantske krize, odnosno invazije. Ja sam tvrdio cijelo vrijeme od samog početka da je migrantska invazija planirana i organizirana, da se nisu ljudi slučajno najednom svi zaputili da idu ilegalno prijeći granicu, već da ih je netko na to uputio, usmjerio, ponudio im novac za to i tako dalje, da idu u točno određenom smjeru. Međutim, kad sam ja to govorio, opet ista priča, Pernar je teoretičar zavjere, Pernar laže, Pernar je zao, Pernar je pokvaren i tako dalje, da bi na kraju isti ti mediji koji su lagali zapravo cijelo vrijeme govoreći da su sva ta kretanja svih tih milijuna ljudi spontana, slučajna, nemaju veze jedna s drugim i tako dalje, priznali da Turska, odnosno Erdogan, da usmjerava sve te ilegalne migrante u točno određenom smjeru i tako dalje. Znači, sve ono što su mediji nazivali teorijom zavjere, na kraju se pokazalo kao gola istina, dame i gospodo. Da li su se mediji ikad meni ispričali zbog toga jer su me nazivali svakakvim imenima, jer su me optuživali da lažem, da širim teorije zavjere i tako dalje? Nisu. Kao i kad je bila priča o masonima, isto su govorili Pernar lupeta, priča gluposti, ne zna što govori i tako dalje, da bi na kraju postalo to svima očito da je ta ekipa ipak tu, da postoji i tako dalje. Međutim, hoću vam reći jednu misao, a ona je sljedeća. Cilj konačne migrantske invazije je zamijeniti stanovnike Europe s nekim drugim ljudima i drugim narodima. Već u mnogim zemljama Europe migranti čine većinu u raznim četvrtima, pa čak i cijelim gradovima. Znači, dolazi do zamjene domicilne populacije stranim stanovništvom. Ukoliko se trendovi niskog nataliteta na zapadu sa sve većim priljevom ilegalnih migranata nastave, doći će neminovno do zamjene strukture stanovništva u Europi i tome smo svi svjedoci. Naravno, reći će globalisti, reći će mainstream mediji koji su cijelo vrijeme lagali, a i danas lažu, da to nije istina. Međutim, to nije nešto što govore teoretičari zavjere, masovni ubojici ili ne znam kako pokušavaju sve etiketirati ljude koji govore istinu, već to govore demografi, to govore ljudi koji prate demografska kretanja. Ali medije naravno ne zanima istina, zato jer služe laži, zato jer služe toj agendi. Zato jer mala grupa ljudi koja kontrolira medije, koja kontrolira financijski sustav, zapravo gura tu ilegalnu imigraciju. Onda će ljudi reći, ah dobro, Pernar, ko su ta mala grupa ljudi? Evo, George Soros i njegova družina, on je jedan od njih, a ima ih još, nije jedini. I pozivam naše građane da se suprotstave toj agendi i da politički osude one koji ju podržavaju. Hvala.